da bi to bila ljubav, a ne patnja. A ta žrtva mora da bude dobrovoljna. Znači ja moram da sagledam da ja želim u tom trenutku da odustanem od onoga šta ja želim, ja želim da dam toj drugoj osobi zato što volim tu drugu osobu i zato što mislim da Trebam u tom trenutku toj osobi da dam. Dosta često su odnosi uh, bazirani na pogrešnim žrtvama u kojima mi uh, time što smo žrtvovali, jer nismo žrtvovali iz pravih pobuda, nego smo žrtvovali zato što mislimo da moramo da žrtvujemo, uh, nismo nimalo pomogli toj osobi. Jer toj osobi možda u tom trenutku naša žrtva je teret. Uh, u mom odvajanju od porodice m, dosta često sam osjećala da, da je žrtva koju neko čini zbog mene, meni teret. I ja ne želim tu žrtvu. Znači, ja imam kapacitet da sama uradim to što želim da uradim i ne želim tu vrstu pomoći. Mi ne pitamo da li neko želi pomoći ili ne. Mi po defaultu hoćemo pomoći i onda se guramo da pomognemo mm. i guramo i guramo i guramo i onda na kraju terorišemo gušimo. tog nekoga. ove Gušimo, ga. Ove, tako da ja mislim da dogod mi to osjećamo kao žrtvu, ta druga osoba će također osjećati teret toga. Znači, onog trenutka kad mi voljno prinosimo žrtvu nečemu i kažemo, mislim, ustati ujutru i raditi vežbe i uh, odreći se slatkiša i tako, to neko može također smatrati žrtvom. A neko može reći, ja želim da mene moje ovo telo služi, ne želim da im po doktorima, ne želim da, ovaj, da... Ja voljno prinosim tu žrtvu, jer za mene to onda više nije žrtva.